Kako i vi možete osvojiti 10.000 eura, tko ima pravo sudjelovati, kako sudjelovati, koji su uvjeti sudjelovanja prije nego što kliknete, bilo što ovdje na ovoj stranici pozivam vas od srca, izdvojite možda minutu dvije vremena i pogledajte o čemu se ovdje radi. Već dugo vremena surađujem sa mjenjačnicom Kriptomat i u našim razgovorima nedavno odlučili smo nekoga od mojih vjernih gledatelja nagraditi sa ciljanih 10.000 eura. Da li ćemo u tome uspjeti ne ovisi samo o nama i zato vas vas pozivam, pogledajte o čemu se radi. Kripto teme na YouTube-u, kripto teme na TikTok-u, preko 30.000 tisuća followera na TikToku, u preko 32.000 na youtube -u. Cijelo vrijeme Kriptomat je bio tu kao jedna podrška, kao jedan super partner i zato ova nagrada, zato ovo što smo smislili za vas. Ako nemate nalog na Kriptomatu, naravno da možete sudjelovati, međutim, čak i ako imate nalog već otvoren na Kriptomatu i vi možete sudjelovati i sad ću vam reći kako. Prvo, za sve one koji imaju nalog na kriptomatu, nisu nikada izvršili svoju kupovinu koja je veća od 100 eura. Oni svi ulaze u ovu nagradnu igru. Dovoljno se logirati na account na kriptomatu, kupiti bilo koju kriptovalutu od ponuđenih stotine, Bitcoin, Ethereum, Cardano, što god želite, kupite za 100 eura i čuvate 4 tjedna minimalno. Znači, mjesec dana nemojte dirati da bi se kvalificirali za ovu nagradnu igru. Što se događa nakon mjesec dana? Sad ću vam skicirati u jednu sekundu. Znači, ovo ste ovdje vi i odlučili ste kupiti za 100 eura bilo koju kriptovalutu na kriptomatu. Kad prođe mjesec dana, kriptomat vama odmah poklanja 20 eura u Bitcoinu. Fair. Samo zato jer ste na kriptomatu napravili nalog, ne dirajte ništa mjesec dana i dobivate 20 eura bonus. I to je super. Međutim, što se događa nakon što ste vi mjesec dana holdali i čuvali kriptovalutu bilo koju koju ste kupili? Kriptomat će još 10 eura staviti u jedan poseban pool. Napravili smo poseban pool koji će se puniti svaki dan. Svaki put kad se netko registrira na kriptomat, kupi bilo koju kriptovalutu u vrijednosti 100 eura, on će dobiti nakon mjesec dana svojih 20, a kriptomat ovdje stavlja 10 eura. Ovdje se neko registrira. Ovdje, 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 ovdje. Svaka registracija novog člana na kriptomatu donosi 10 eura u pool koji se puni. Pazite ovo, zašto smo optimistični oko ovog brza otpunjenja ovog pula i zašto nam je cilj 10.000 eura da se skupi za nagradu? Zato jer brojka ljudi koji su se registrirali preko mog linka u ove dvije godine, a još nikad ništa nisu kupili na kriptomatu je 2.000. Vas, 2000, ste nekad u prošlosti napravili akaunt na kriptomatu, niste ništa potrošili, jednostavno ovo vrijedi i za vas. Znači, nije samo za nove. Dovoljno je da se logirate na vaš akaunt na kriptomatu, da kupite bilo koju kriptovalutu u vrijednosti 100 eura, da je holdate, čuvate, držite i ništa ne dirate mjesec dana i nakon mjesec dana dobivate isti tren 20 eura bonus u Bitcoinu na vaš akaunt, a kriptomat stavlja još 10 eura u ovaj bazen koji se puni. Preko 1000 mislimo da to možemo očekivati iz razloga jer je preko 2000 onih koji nisu kupili nikad ništa. Plus svi oni novi korisnici kao što ste i vi možda koji ćete sada upravo kad pogledate ovaj video do kraja kliknuti dolje, napraviti akaunt na kriptomatu. Svi vi se isto brojite, tako da smo optimistični i vjerujemo da će biti preko tisuću ljudi koji će se kvalificirati, a samim time da će nagrada za nekoga biti 10.000 eura. Dolje ispod imate brojač i u svakom trenutku on se ovako pomiče i vidjet ćemo koliko novca je u pulu, koliko novca je u bazenu, koliko novca se već skupilo za nagradu. Pošto 10 eura ide u bazen onog trenutka kad prođe mjesec dana od trenutne registracije i kupovine novog ili staroga člana, moja procjena je da će prvi iznosi biti vidljivi od prilike tamo negdje 10. 12. pa onda cijeli mjesec će oni ja, jako rasti zato jer će sada jednostavno svi početi sudjelovati u ovoj nagradnoj igri. Možete sudjelovati do kraja 12. mjeseca zaključno u ponoć doček nove godine znači do tog trenutka imate vremena za napraviti nalog, kupiti neke kriptovalute ili ako već imate account logirati se i kupiti neke kriptovalute. Kada je izvlačenje? Izvlačenje će biti 30. siječnja, zato jer nam je potrebno tih 30 dana i od one zadnje registracije koja će se možda dogoditi 28.12., i taj neko koji je 28.12. investirao svojih prvih 100 eura u kriptovalute, trebamo i njega pričekati da i njemu prođe 30 dana da i on dobije svojih 20 eura koje će dobiti ovako i onako i da 10 eura ode u pool. Što će se dogoditi ako recimo 750 ljudi samo se kvalificira i 750 ljudi ili se reaktivira od prije ili napravi novi nalog? To znači da će tada biti 7500 eura u bazenu, u pulu i da ćemo 30. siječnja u Ljubljani u kriptomatu, znači u njihovim uredima, javno izvući jednog dobitnika koji će dobiti 7500 eura. Međutim, naš target, naš cilj u koji vjerujemo da ćemo ostvariti je naravno 1000 korisnika i nagrada za nekog od vas 10.000 eura. Prije nego što vas pozovem od srca da se ili logirate ako ste već na kriptomatu ili registrirate ako još niste, želim vam samo zaželiti od srca ako ćete ovo gledati vjerojatno u 12. mjesecu mnogi od vas hoće, mnogi će tek tada participirati u ovoj nagradnoj igri. Želim vam zaželiti vama i vašim obiteljima sve najbolje u idućoj godini da u kriptovalutama zaradite dovoljno novca, da čuvate zdravlje, da čuvate bližnje, u konačnici nije sve u novcu, ima puno važnijih stvari u životu, međutim u ovom svijetu smo da zaradimo neki novac. Tako da vam od srca želim da vaš portfolio bude dobar, da ga natovarite sa dobrim kriptovalutama, da razmišljate pametno, kvalitetno i da u idućem bull runu to sve jako dobro naplatite. A do tada registrirajte se, logirajte se, prva kupovina 100 eura ili više i vidimo se na izvlačenju, možda sretnik bude dete upravo vi